Poštovani gledatelji, ja sam Maja Huzjak i gledate vijesti Mreža TV. Za spas Imunološkog zavoda nužna su hitna rješenja, upozoravaju sindikati. Namjeru da u partnerstvu s državom uloži u Imunološki, grad Zagreb iskazao je već više puta, a punu podršku u tome imaju i od sindikata. Hoće li grad dobiti priliku ulagati u nekad dobrostojeću tvrtku za proizvodnju krvnih derivata i cjepiva, znaće se više 19. siječnja za kad je zakazan sastanak Bandića i ministra Kujundžića. Što će biti s Imunološkim zavodom još uvijek ne zna niti resorni ministar zdravstva Milan Kujundžić. Kako je već više puta istaknuo, čeka odgovore dvaju povjerenstva osnovanih krajem prošle godine, koje će procijeniti najbolji model za spas tvrtke. Konačna odluka, najavio je, trebala bi biti donesena za 5 mjeseci, no sindikati upozoravaju da vremena za čekanje nema. Cijela priča oko Imunološkog ne može izdržati još 5-6 mjeseci. Ako neko misli da je problem riješen tim što ljudi dobijaju plaće i nije točno da ne rade ništa i da rade vrlo malo, i to isto nije točno, ne rade onoliko koliko bi mogli i trebali, zato sve ovo činimo, ali 5 mjeseci je preduga priča i 5 mjeseci na ove 3 godine, dakle, vrijeme stoji i postoji, ali u jednom trenutku dođe do kraja. Predstavnike sindikata Imunološkog zavoda primio je Milan Bandić, koji već dulje pokazuje interes da grad Zagreb uloži u proizvodnju i modernizaciju tvrtke koja je nekad bila hrvatski brend. Prihvaća li i država grad Zagreb kao investitora, više će biti poznato nakon sastanka zakazanog za 19. siječanj. 3 godine se muči inko Jezus Kristus uvjeravajući ljude na državnoj razini zajedno sa sindikatom Imunološkog zavoda i djelatnicima da je to tvrtka od strateškog interesa koju država treba taj problem riješiti. Prva rečenica, to je isključivo posao države. Ako traži strateškog partnera, onda je to jedino grad Zagreb pravi, istinski strateški partner. Sindikati Imunološkog podržavaju Bandićevu ideju da tvrtka za proizvodnju krvnih derivata i cjepiva treba ostati u državnom vlasništvu s gradom Zagrebom kao partnerom. Ja već dugi niz godina vjerujem u sretan završetak i da, vjerujte mi, da ne vjerujem u sretan završetak, vjerojatno se ovim više ne bi niti bavila. Ono što je važno, važno je zaista sačuvati proizvodnju. Jest da sad imam puno manje vjere, ako ćemo u nekakvim količinama govoriti o omjerima, onda je to puno manje nego što sam vjerovala prije 3 godine, odnosno precizirat ću 3,5 godine od kad je Imunološki zavod ostao bez proizvodne dozvole za proizvodnju krvnih derivata i bakterijskih cjepiva, no još uvijek nisu sve lađe potonule. Prema posljednjim izjavama ministra Kujundžića, za spas Imunološkog potrebna će biti ulaganja od minimalno 60 milijuna eura, pola od tog iznosa za novi prostor i opremu za proizvodnju derivata plazme, a ostatak za proizvodnju cjepiva. Država je osigurala plaće za nešto više od 170 zaposlenika u Imunološkom za ovu godinu. Da otpad treba tretirati kao vrijednu sirovinu, a ne kao smeće, često slušamo posljednjih godina, no pomaci na tom polju jedva su vidljivi. Kako pomake učiniti vidljivijima, otkrila je Anka Mrak-Taritaš, HNS-ova kandidatkinja za gradonačelnicu Zagreba, predstavivši svoj program rješavanja problema otpada u Zagrebu. Niz koristi donosi pametno gospodarenje otpadom, od nižih računa za odvoz otpada do nižih računa za energente, naglašava HNS-ova kandidatkinja za gradonačelnicu Zagreba. No da bi se računi Zagrepčanima zaista i smanjili, potrebno je poduzeti niz aktivnosti. Mi svi zajedno moramo biti educirani i moramo se prema svom kućnom otpadu odnositi na odgovarajući način. Ali da bi mi to mogli činiti, mi kao građani grada Zagreba, nešto moraju činiti grad. Grad mora osigurati infrastrukturu, redovito odvoziti otpad te građanima omogućiti odvajanje. No u konačnici osigurati postrojenje kao i način na koji će otpad biti obrađivan. Već nekoliko puta Mrak-Taritaš je najavila da bi izgradnja energane na istočnom dijelu grada bila najbolje rješenje za Zagreb. Mi na istočnom dijelu grada imamo toplanu. Toplana je prostor koji je komunalni i prometu, dakle, infrastrukturno opremljeni, i tamo jedna energana u smislu korištenja otpada bi apsolutno bila dobro došla. A odlagalište na Jakuševcu napokon bi trebalo zatvoriti. No kad bi to moglo biti, ne zna ni sama Mrak-Taritaš. Rokovi propisuju da bi to trebao biti kraj 2018. godine, no prije njegova zatvaranja važno je pronaći novi model gospodarenja otpadom.
Što se tiče Zagreba, nažalost, tu su vam sve lampice u crvenom. Kao iznad bolesničkog kreveta kad sve gori u crvenom i blinka, tako je i riječ o otpadu. O tome što Zagreb ne rješava otpad ne znači da će se on riješiti sam po sebi. Kad stavljate problem po tepih, onda nastaje veliko brdo i na to se možete popiknuti. Otpadom treba odmah se početi baviti, ne pričati, nego stvarno raditi i baviti. Prvi korak je edukacija i to od najranije dobi da otpad treba odvajati, ističe HNS-ova kandidatkinja za gradonačelnicu. No za odvajanje građane treba motivirati. Smanjenje računa samo je jedan od motiva. U cijeloj Hrvatskoj se zasad reciklira tek 4% otpada, a EU direktiva kaže da bi do 2020. trebali reciklirati barem 50%. Za sada čini se nemoguća misija. Budući da Ministarstvo unutarnjih poslova Republike Hrvatske od 2007. organizira i provodi kampanju Manje oružja, manje tragedija, i Policijska uprava Sisačko-moslavačka je, sudjelujući u kampanji, proteklih godina provodila razne akcije. Samo lani su provedene 34 takve akcije. Sudjelujući u kampanji Manje oružja, manje tragedija, na području Policijske uprave Sisačko-moslavačke, građani su tijekom protekle godine dragovoljno predali zavidnu količinu raznog oružja, streljiva i minsko-eksplozivnih sredstava. Tako je predano ukupno 42 komada automatskog vatrenog oružja, 687 komada rasprskavajućeg, u kojeg spadaju ručne bombe, njih 171, mine, njih 24, te ostalo 492 komada. Dugo i kratko vatreno oružje predano je ukupno 18 komada, od kojih 6 repetirajućih, 6 poluautomatskih te 6 pištolja i revolvera, dok je od plinskog i zračnog oružja predan jedan komad. Ukupno je predano 24.020 komada raznog streljiva te 62,9 kg eksploziva. Policija podsjeća kako je kampanja Manje oružja, manje tragedije još uvijek u tijeku, te je građanima bez ikakvih sankcija omogućena dragovoljna predaja svih vrsta oružja i ubojitih sredstava. Također je važno naglasiti da građani sredstva koja žele predati ne donose osobno po prostorije policije kako ne bi došlo do aktiviranja i neželjenog ozljeđivanja, već da u tome osobno ili putem telefona obavijeste policiju na broj 192, te će stručni i osposobljeni policijski službenici doći na kućnu adresu ili dogovoreno mjesto i preuzeti takovo oružje. Ističu i kako se protiv građana koji ovakvo oružje prijave policiji radi predaje neće pokretati prekršajni niti kazneni postupak. Dodajmo o tome kako je dragovoljna predaja oružja vremenski neograničena, a u svemu se dodatno možete informirati putem besplatne telefonske linije 0800 8892. Slijedi pregled kratkih vijesti. Vlado Andučić, predsjednik Sisačke podružnice HNS-a i zamjenik Sisačke gradonačelnice, kandidat je Hrvatske narodne stranke Liberalnih demokrata za gradonačelnika Siska na predstojećim lokalnim izborima. Zalažem se za transparentan i održiv sustav razvoja grada koji uključuje, a ne isključuje svoje građane, ali i cjelokupnu poduzetničku i stručnu javnost, poručio je Vlado Andučić sa sjednice predsjedništva HNS-a podružnice Sisak, na kojoj je izabran kao kandidat za gradonačelnika Siska na lokalnim izborima. Andučić ističe kako je posebice zadovoljan što je za ovu kandidaturu dobio potporu Hrvatske stranke umirovljenika kroz potpisano pismo namjere o zajedničkom izlasku na izbore. Drastično je porastao broj oboljelih od gripe na bjelovarsko-bilogorskom području. Naime, prije nepunih tjedan dana Zavod za javno zdravstvo Bjelovarsko-bilogorske županije bilježio je 70 oboljelih, dok novi podaci pokazuju kako je 280 osoba zaraženo gripom. Među oboljelima i dalje je najviše radno sposobnog stanovništva, no situacija će se zasigurno pogoršati početkom drugog polugodišta u školama. Obzirom na povećan broj oboljelih od gripe, očekuje se i kako će odjeli Opće bolnice Bjelovar zatvoriti vrata za posjete. Kutinska udruga uzgajivača malih životinja Moslavina ovog vikenda po 27. put organizira tradicionalnu međugradsku izložbu malih životinja. Ona će i ove godine biti održana u društvenom domu u Radićevoj, a za nju je prijavljeno 250 golubova, 110 peradi, 80 ptica, 64 kunića te 12 zamoraca.
U petak 13. siječnja od 9 do 14 sati na rasporedu je ocjenjivanje izložbenih primjeraka, dok je otvorenje u 14 sati. Prvog dana izložba će biti otvorena do 20 sati, u subotu 14. siječnja od 8 do 20 sati, te u nedjelju 15. siječnja od 8 do 13 sati. Ulaz za odrasle je simboličnih 10 kuna, dok je za djecu ulaz besplatan. Turistička zajednica Popovače uputila je javni poziv za sudjelovanje na ovogodišnjoj manifestaciji Popovački urnebesni karneval, koja će biti održana 18. veljače. Zainteresirani za sudjelovanje na ovom karnevalu, svoju prijavu turističkoj zajednici trebaju dostaviti najkasnije do 14. veljače. Birat će se najoriginalnija maska, skupna maska, vesela maska te maska publike. Prijavnica za ovogodišnji Popovački urnebesni karneval može se preuzeti na službenim stranicama grada Popovače. Krapinsko-zagorska županija već niz godina bilježi sve bolje i bolje turističke rezultate. Tako je 2016. godina bila rekordna u svim aspektima turističke ponude. Rezultat je to sustavne i dobro promišljene promocije koju provodi turistička zajednica Krapinsko-zagorske županije. Sve te napore su prepoznali i investitori, te ove godine počinje gradnja triju novih hotela na području županije. Siječanj je mjesec u kojem se podlači crta ispod rezultata postignutih u prethodnoj godini, koja je po pitanju turizma u Krapinsko-zagorskoj županiji bila rekordna. Prošla godina bila nam je izuzetno aktivna u smislu naših aktivnosti što na emitivnim, tako i na receptivnim tržištima, a mogu reći da smo praktički ono što nam je i zakonska obaveza i što nam je osnovna zadaća i cilj, preko 80% svojeg proračuna praktički odvojili na promidžbu destinacije, na promoviranje brenda Zagorje bajka na dlanu. Rezultati koji su postignuti su doista impresivni jer su dolasci povećani za 31%, a noćenja za 39%. U 2015. godini imali smo 93.828 dolazaka i je ostvareno 202.594 noćenja. U 2016. godini smo imali 122.664 dolazaka i ostvarili smo 281.770 noćenja, što je porast u dolascima 31%, u noćenjima 39%. Još jedanput napominjem, bez izgradnje novih smještajnih kapaciteta, što je izuzetno bitno. U tim rezultatima su dolasci i noćenja domaćih turista porasli manje, ali su zato strani gosti prepoznali Hrvatsko Zagorje kao poželjno turističko odredište. Ono što je isto tako izuzetno bitno napomenuti, da su nam strani turisti u dolascima i u noćenjima zapravo 48, odnosno 49% rasli, odnosno povećanje. Ono što se već iskristaliziralo da su nam najvjerniji gosti i najbrojniji gosti naši susjedi Slovenci, da su odmah iza njih Nijemci, ali nakon toga na trećem mjestu dolaze Poljaci. Posebna zanimljivost je da su poslije gostiju iz Poljske po broju dolazaka i noćenja gosti iz Južne Koreje, koje je ciljano doveo jedan od hotela. Također smo saznali da će ove godine početi gradnja triju novih hotela, i to u Zaboku, Krapinskim Toplicama i ispod Padina i Ivančice. Briga o starim i nemoćnim osobama pokazatelj je razvijenosti i socijalnoj osjetljivosti nekog društva. Kako bi osobe oboljele od Alzheimerove bolesti imali što kvalitetniju skrb, u Domu za stari i nemoćne osobe Maksimir otvoren je odjel za osobe oboljele od Alzheimerove bolesti i drugih oblika demencije. Nova viša razina skrbi uvelike će unaprijediti život osoba s demencijom. Nakon nešto malo više od 6 mjeseci radova, Zagrebački dom za starije i nemoćne osobe Maksimir dobio je suvremeni odjel za osobe oboljele od Alzheimerove bolesti i drugih oblika demencije. Osim prilagođenog smještaja, otvorena je i multisenzorna soba, prostorija namijenjena opuštanju i terapiji osoba s demencijom. Ovdje 6 soba, bit će ukupno 10 korisnika. To je jedan veliki iskorak u stručnom radu upravo u skrbi oko oboljelih od demencija. Multisenzorna terapijska soba, ona će poticati sva osjetila, miris, njuh, vid, dodir. Imamo vodeni krevet koji svira i vibrira.
Dakle, namijenjeno je pobuđivanju što više tih pozitivnih podražaja kod korisnika, što njih smiruje i terapijski djeluje na njih i na sačuvanje kognitivnih i drugih preostalih sposobnosti koje su sačuvane kod korisnika. Unapređenje brige te podizanje kvalitete života osobama oboljelim od Alzheimerove bolesti te drugih oblika demencije podržalo je i resorno ministarstvo. Mi svi na terenu težimo za ovim jer smo svjesni da je najveći, dakle osim što je skrb o starijim osobama prioritet u našoj socijalnoj politici, osim što je to javnozdravstveni problem, svjesni smo toga da je skrb o dementnim osobama, osobama oboljelim od Alzheimerove bolesti, prioritet i da je ovo vrijedno svake hvale i nadam se da ćemo i mi ostali vašim putem. Svečanom otvorenju prisustvovao je prvi čovjek hrvatske metropole koji je najavio jaču brigu za osobe s demencijom. I ono što vam ja mogu reći, sljedeće je da ćemo mi za 200 ljudi u prvoj polovici ove godine naći rješenje za Alzheimera, jer ovako kapilarno po domovima što radimo to treba pozdraviti, ali morat ćemo naći jedno cjelovitije rješenje. Do prve polovice ove godine 200-300 ljudi smjestimo. Imamo neka rješenja, ali tome ćemo drugi put. Razmišljao o tome već dugo i grad Zagreb mora još kvalitetnije odgovoriti. Odjele za osobe oboljele od Alzheimerove bolesti uz dom Maksimir imaju domovi za starije i nemoćne osobe Lašćina i Medveščak, a u planu je uvođenje specijalne brige za osobe s demencijom u domove Ksaver i Sveta Ana u Sloboštini. Općina Veliki Grđevac prošle godine bila jedna od najpoželjnijih i najposjećenijih turističkih destinacija Bjelovarsko-bilogorske županije. Samo u sportsko-rekreacijskom centru zabilježeno je 25.000 posjeta, a zahvaljujući novim planovima i programima, ove se godine očekuje obaranje svih rekorda. Iako su postojala mišljenja kako gradnja bazena i sportsko-rekreacijskog centra nema previše smisla i isplativosti, općina Veliki Grđevac dokazala je suprotno. Za taj je projekt dobiveno 15,5 milijuna kuna bespovratnih sredstava iz europskih fondova, a završetkom gradnje i početkom rada dugo željenog sportsko-rekreacijskog centra započelo je i obaranje turističkih rekorda na području općine. Mi smo u toj investiciji dobili prošle godine negdje oko 25.000 posjetitelja. Znači, mi smo zaposlili nekih 10 ljudi koji su radili za sezonu. Ove će se godine ranije krenuti u sezonu. Nadaju se u općini kako će to probuditi usnulo turističko gospodarstvo. Nama je cilj da se dio turizma iskoristi i u gospodarske svrhe kao što su ponuda hrane, pića, drugih proizvoda na području općine Veliki Grđevac, pa čak i smještenih kapaciteta. Otvara to i mogućnost pojačanog broja posjeta u Lovrakov centar i Kukavicu. Nudimo cjelodnevne programe, od obilaska, poučne staze, povijesno gledamo i oko vlaka u snijegu, mlina družbe Pere Kvržice, a iza toga boravak na Kukavici u sportske igre. Tu su mogućnosti zabave, boravka i u večernjim satima, noćenje i tek sutra dan se može organizirati posjet nekim drugim destinacijama. Prethodna je godina bila rekordna, no 2017. će pokazati pravi turistički potencijal, zaključio je načelnik Dautanac. U prostorijama turističke zajednice grada Siska predstavljena je kuharica pod nazivom Novo ruho autohtonih jela. Kuharica je napravljena u formi turističke brošure, a rezultat je zajedničkog rada Gradskog muzeja Sisak, Kulinarskog instituta Cool In i turističke zajednice grada Siska. Sačuvati okuse i mirise tradicije u receptima zaodjenutim u novo moderno ruho, primjereno današnjem načinu života i pripreme jela, bila je nit vodilja profesionalnog kuhara Marka Hernauta, koji je inspiraciju za 7 novih recepata, koje prati i autohtona enološka priča, pronašao u nedavnom etnografskom istraživanju prehrane sisačkog kraja. Ne moraju jela biti onako kruto, starinsko i samo natrpan tanjur, nego stvarno da se može uživati u tim našim jelima i da, da mogu lijepo, fino i moderno, onako kako to u svijetu danas izgleda, da mogu tako izgledati. Želja partnera na ovom projektu je da ugostitelji koji djeluju u gradu Sisku prigrle mogućnost ponude autohtonih jela u svojim objektima,
te na taj način prezentiraju bogatu gastronomsku baštinu svojim gostima. Ne vidim razlog zašto Sisak ne bi već danas postao omiljena i gastro odrednica za posjetitelje iz okolice Zagreba i ostatka Hrvatske zbog same blizine i da u sve ono što turistička zajednica nudi, dakle, kroz svoje ponude i naša gastro ponuda ne bude sastavni dio toga. Vjerujem da će sa prvim zrakama sunca i sa malo toplim vremenom i manifestacija, dakle, Street Food Festivala vas uvjeriti da Sisak da kako ima tu šta za ponuditi i vjerujem da će nas upravo taj Street Food Festival staviti na kartu manifestacija Republike Hrvatske. Izrada kuharice dio je širok projekta koji su Turistička zajednica grada Siska i Gradski muzej pokrenuli početkom prošle godine, a koji će se i nastaviti. Koji su projekti koji radimo u gradu, da se institucije različitih profila, različitih ekspertiza, kad dođu zajedno i rade zajedno, stvaraju jedan izuzetno kvalitetan projekt. Mi u Sisku imamo institucije i osobe koje mogu napraviti jako kvalitetne stvari i s time se možemo ponositi. Ja pogotovo kao ravnatelj muzeja ponositi sa svojim kolegicama koje su odradili dosta veliki posao, koji do sada zapravo nije nikada bio i napravljen. Kada se gleda sisačka gastronomija, obično se spominju neka određena jela, ali kada se dubinski uđe u cijelu tu problematiku, dobije se jako dobra priča, onda iz koje onda može nastati još puno dobrih i kvalitetnih stvari. Kuharica su financirana sredstvima Turističke zajednice Sisačko-moslavačke županije, napravljena je u formi turističke brošure, te će se kao takva i dijeliti u Sisačkom turističkom informativnom centru. Bilo je ovo sve u današnjim vijestima. Ostanite s nama jer slijedi još vremenska prognoza. Želim vam ugodan ostatak večeri.